rješenje. Trenutačno vam je građevinski fakultet, provodi elaborat postojećeg stanja, nakon toga idemo u projektiranje i u, naravno, obnovu. Isprojektirati, isfinancirati na paletu studijskih programa doktorskih. Ovdje ima oko 520 studenata, svih studijskih programa. Znači godišnje upisujete šta preko 100? 130. Sa izvanrednim studijima. To je čiji studij po nečemu od Zagreba? Ne, potpuno isto. Jedan od sada ga i hrvatski jezik, dakle učeno je razvoj hrvatskog jezika, naša katedra za hrvatski jezik i književnost, jedan sveučilišni metodički pristup, jedan sveučilišni udžbenik u izdanju naše fakulteta. Godišnji naš fakultet izdaje oko 20-ak knjižne građe, koja je većina riječ o nastavnim materijalima, priučnicima, sveučilišnim udžbenicima, monografijama, mi svake godine analiziramo od prijemnih. Petrinji je dio Zagrebačkog sveučilišta, jedna od ustanova, tako stoji li stožernih ustanova koja će držati ovaj grad. I nakon što potres ne padne u zaborav, ali bude jučer, a ovo je danas i sutra. Ovdje se ljudi obrazuju. Za te prve 4 godine odgoja i obrazovanja djece u školu koje su ključne. Zato danas je, s obzirom da je to dominantno ženska profesija, tako je, dakle baš dominantno, posebno u strukturi polaznika i polaznica. Ovo je uz Sisak, danas na dan žena, nešto što sam imao potrebu obići i što mi je savjetovano da ne obići. Prema tome, to je jedna od kovačnica identiteta. Tako je i dalje. Ako može. Nestrpljivi i želi da bude brže, a stvarnost je stvarnost. Nadam se da vlada radi sve i tehnički i etički kako treba. Recimo, u dublje uvida nema. Gradonačelnica Baniće kaže da ne, da grad želi sam rušiti, da im država ne da, da je država prespora, da se nije snašla, da još fali 500 kontejnera u Sisku. Gradonačelnica želi brže, dakle, i to je odlika, koliko ja poznam, njezinog karaktera i djelovanja, morat će se dogovoriti sa vladom. Je li to politikanstvo s njene strane ili stvarno ne može brže? Ne znam što znači politikanstvo na hrvatskom jeziku, mislim da se ta riječ ovdje nauči. Znate da se lokalni izbori bliže i da će svaki političar iskoristiti priliku. Mislite lagati, to ne. Ne mislim lagati. Jer ovdje se radi o istini ili o neistini, a ja ne mogu ulaziti u to, to je istina ili neistina, to ne znam. Hoćete li predložiti Zlatu Đurđević za predsjednicu Vrhovnog suda? Da, to je upravo spremljeno za potpise, poslat ću to u Sabor danas. Ona je pristala na to? Je, pristala je. To je jedna potpuno formirana, neovisna osoba, sveučilišni profesor u Zagrebu sa briljantnom karijerom. Ono što je bitno, ima se gdje vratiti. Naime, na jedan od najprestižnijih poslova, a može ostati na sudu. Naravno, dobra stvar što je, dakle znamo za sve prijepore i za sve igre i igrice koje se tu igraju još od 2018. godine i za donošenje zakona kojima se izlazi jako bitno iz ustavnih okvira i ograničava one rijetke ovlasti i dužnosti predsjednika, ali to će sad trajati mjesecima.